Kako bi dobio većinu u Zagrebačkom vijeću, Milan Bandić spreman je rušiti svoje, recimo bivše ideale, i mijenjati naziv trga koji nosi ime velikog jugoslavenskog vođe maršala Tita. Taj potez mogao bi potaknuti lavinu promjena u cijeloj Hrvatskoj, a najbliža Zagrebačkom trgu upravo je ulica maršala Tita u Zaprešiću. Mi ga se nažalost danas odričemo na uštrb političkih poena, odnosno većine u Gradskoj skupštini grada Zagreba, zbog nekoliko, mogu ih nazvati, ultradesničara ili neofašista. Kada je riječ o toj temi, ona je uvijek atraktivna. Moram priznati, mene malo žalosti da ona neatraktivna kada treba prodavati ili kupovati vijećničke mandate. Građanima je dosta tema iz prošlog tisućljeća, a pogotovo onih koji na kvalitetu njihovog života ne utječu, ali niti malo. Povijest je povijest i neke stvari bi trebalo ostaviti na miru. Čujte što ljudi odluče, neka bude. Znate, a šta drugo da vam kažem? A odlučit će ljudi, točnije njih 21, koliko ih sjedi u gradskom vijeću. Zaočekivati je kako bi se u ovom trenutku ta izmjena izglasala, pogotovo ako inicijativa krene iz vladajućih, a podrži u projekt domovina. Ona je u ingerenciji gradskog vijeća i dizanju ruku gradskih vijećnika. Da li će to imati kakve reperkusije ovog momenta po pitanju naše komunikacije ovoga momenta, ne mogu reći, ali Zaprešić je poznat kao grad visoki demokratske uzusa, tolerancije i nasumnjam da će gradski vijećnici donijeti odluke koje su neprimjerene u tom trenutku. Prava inicijativa za izmjenom u Zaprešiću još ne postoji, a ako se pojavi, šef Zaprešićkog SDP-a poručuje. Sve to moglo. Ja poručujem s ovog mjesta svima koji pomišljaju na to, no pasaran. Može se promijeniti naziv svih trgova i ulica u Hrvatskoj, no to i dalje neće povećati zaposlenost, plaće, neće smanjiti cijenu hrane i stopu siromaštva. Zbog povijesti možemo žaliti, ali ju ne možemo promijeniti. Na dan Svetog Ivana Krstitelja i ove je godine u Zaprešiću bilo dvostruko slavlje. Vijećnici gradske četvrti Centar proslavili su svoj dan svečanom sjednicom. Proteklu godinu ocijenili su vrlo uspješnom jer su realizirani brojni značajni projekti, a najvažnije je istaknuo predsjednik četvrti Damir Horvat. Imali smo par većih investicija u našoj gradskoj četvrti. Jedna od velikih investicija bila je izgradnja kanalizacije u Bistarskoj ulici. Grad je potrošio 1.400.000 kuna, sve kuće dobile su kanalizaciju. Kao što znate, dobili smo i novi trg Ivana Pavla II. Sa bistom Ivana Pavla. Vidite sami da svakim danom i sve više građana Zaprešića, a i drugih građana posjećuje i sjedi u parku iza crkve. Ništa manje radova neće biti ni u razdoblju koje je pred nama, jer slijedi velika rekonstrukcija starog centra koja je započela preseljenjem vatrogasaca i komunalaca prije nekoliko mjeseci. Novo kruha starog centra gdje će se na prostoru ovoga javne vatrogasne postrojbe i komunalaca, već ste vidjeli da su uklonjene stare zgrade, tu će biti izgrađen novi kompleks, stambeno-poslovni kompleks, i u tom dijelu će biti i naša Zaprešićka tržnica rekonstruirana. A nakon svečane sjednice, mislim slavljem, svečanom procesijom, a potom i tradicionalnim paljenjem Ivanjskog krijesa, vjernici su obilježili Dan zaštitnika crkve Svetog Ivana Krstitelja. Nekoliko metara visoki krijes oduševio je građane, posebno one starije koji su se prisjetili kako je to nekoć izgledalo. Prekrasno, ovo je fenomenalno. I ovo lijepo, ili je ljepši trg, ili vatra, ili propovjed, ili sve nam je lijepo. Evo. Kao što je Ivan Krstitelj navijestio Isusa Krista koji je svjetlo svijeta, tako evo ga, vjerujem da će i ovaj krijes pomoći svima nama, evo, da poznamo našega spasitelja Isusa Krista kojega Ivan prepoznao. Inače, ovo je druga godina zaredom da se krijes pali u centru Zaprešića, a s obzirom na veliki broj oduševljenih posjetitelja, čini se da će to postati još jedna gradska tradicija. Na dan Presvetog Srca Isusovog velikim koncertom Kuda Pojatno i gostiju te svečanom sjednicom obilježen je dan mjesnog odbora Pojatno. Predsjednik odbora Krešimir Slatković istaknuo je najbitnije radove u prošloj godini, a to su uređenje trga ispred škole, uređenje makadamskih puteva te brojnih ulica i odvojaka. U narednom periodu, istaknuo je, Pojatno čeka nekoliko bitnih projekata koji će značajno utjecati na kvalitetu života.
Pa eto, ovih dana kreće energetska obnova ove škole, područne škole Pojatno i doma. Radit će se projektna dokumentacija za multifunkcionalnu dvoranu za sportaše, vatrogasce i udruge na sportskom igralištu NK Kroacije. Puno će nam značiti početak izgradnje rotora na Velikom vrhu, koji kreće isto, vjerujem, kroz jedno tjedan, dva dana. Gradonačelnik Željko Turk uz to je najavio i dugo iščekivanu izgradnju kanalizacije u Zaprešićkoj okolici, to jest Pojatnu, Kupljenovu, Ivancu i Jablanovcu, a početak radova očekuje se 2018. Ono što svi Pojatnici očekuju, ali jasno i dijelovi ruralnog dijela grada Zaprešića, to je početak izgradnje kanalizacije koje bi 2018. godine trebala krenuti i to je zapravo onaj zadnji dio komunalne infrastrukture koja je potrebna na ovom prostoru. I mjesni odbor Jablanovec proslavio je svoj dan. Tamo će, osim kanalizacije koja će puno utjecati na kvalitetu života, u narednom periodu biti završena obnova škole, a počet će i izgradnja novog društvenog doma. Upravo društveni dom, istaknuo je predsjednik mjesnog odbora Marko Maurović, imat će veliki značaj za mještane. Ovaj društveni dom je već podosta star, više desetak, odnosno 50-60 godina. A novi društveni dom će nam dati novi sadržaj, omogućit će nam bolju funkcionalnost, omogućit će prostor i za dječji vrtić, te eventualno i za doktora, odnosno ambulanta, odnosno eventualno za neki još dodatni sadržaj. Društveni dom, istaknuo je Turk, planira se financirati iz fondova Europske unije, a izgradnja bi trebala početi iduće godine. I 2018. godine sigurno se počinje izgradnja novog društvenog doma. Mi se nadamo europskim novcima, jer smo kvalitetne programe napravili, ako ne onda i našim hrvatskim zaprešićkim. Svi ovi projekti, kako u Pojatnu, tako i u Jablanovcu, bit će od velikog značaja za mještane, a obećana kanalizacija, najavio je Turk, trebala bi biti završena do kraja mandata. Mario Pušić novi je predsjednik Udruge vinogradara i vinara Marija Goričkog kraja Trsje. Popratit ćemo neke naše, što imamo u općini, manifestacije, budemo pomogli, ali znači prvobitno je vinarstvo. Mi nismo ugostitelji, nismo putnici ili nešto, mi smo vinari i držat ćemo se vine. Znači idemo dalje u napređivanje. Bivši predsjednik istaknuo je veliki napredak u ovih 8 godina postojanja, o čemu svjedoči i ovogodišnje ocjenjivanje vina Udruge Trsje. Zbilja su bila jako kvalitetna vina. Nikad se nije dogodilo da od 56 uzoraka 18 je bilo zlata, ostalo srebra i bronca i jedno priznanje, dva vina su nisu prešla bodovni prag, što je jako dobro. Dok je recimo da za usporedbu 2009. godine bilo 16 vina koje nisu prošla bodovni prag i 4 zlatne medalje. Evo. Šampion ovogodišnjeg ocjenjivanja postao je Željko Gašparinčić. Sad već 2 godine, 3 smo šampioni na ovom ocjenjivanju, isto kao i na drugim ocjenjivanjima. Dokazano je da je to vino, to je znači Traminac, Muškat i Graševina su bili po Hrvatskoj dobro ocjenjeni. U Daruvaru, Svetovino Zeleni, ne znam ko to je, sin je manipulirao da se šalje to po takmičenjima, bilo visoko ocjenjeno, suđe smo dobili zlatne medalje. Ovi vrijedni vinari, čiji rezultati govore sami za sebe, s novim vodstvom kreću u nove pobjede. Prvog srpnja na snagu stupaju izmjene zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama, a sve s ciljem da se pokuša popraviti demografska slika Hrvatske. Roditeljski dopust za drugih 6 mjeseci života djeteta tako će s početkom srpnja iznositi 120% proračunske osnovice umjesto dosadašnjih 70%. Roditeljski dopust je pravo oba roditelja koji oni koriste do 8. godine života. Ono ovisi o broju djece. Za prvo i drugo dijete je taj dopust 8 mjeseci ako ga koriste oba roditelja, odnosno 6 mjeseci ako ga koristi jedan roditelj. Dok za blizance svako treće i svako sljedeće dijete taj roditeljski dopust može trajati do 30 mjeseci. E sad, kako se promijenila naknada za vrijeme roditeljskog dopusta? Do sada je ona iznosila 2660 kuna, dok ona sada raste na 3991 kuna. Rastu i naknade za nezaposlene roditelje, te naknade za roditelje sa 3 ili više djece.
za nezaposlene roditelje, za rodilna i roditeljska pošteda od rada, rodilna i roditeljska briga o djetetu, posvojiteljska pošteda od rada, posvojiteljska briga o djetetu. Dakle, sve ono što je do sad iznosilo 50% proračunske osnovice, sada raste na 70%, odnosno tih 1666 kuna postaje 2328 kuna. Povećanje naknade od gotovo 1300 kuna skromnom budžetu većine roditelja mnogo znači, jer kako kažu, dječje stvari puno koštaju. Mnogima od njih upravo bi ovaj dodatak na budžet mogao biti presudan za odluku o još jednom djetetu. Sigurno će pomoći svim roditeljima, da li je prvo, drugo ili treće dijete, ali financijski će mi jako pomoći. Što to tebi znači? Pa definitivno plan za budućnost za još jedno dijete. Olakšava je ideju još jednog djeteta, posebno tih prvih godinu dana. A znači sigurno već o onom financijsku neovisnost, ne, znači da će biti više novaca i nadam se više djece u tom smislu. Dosta su veliki troškovi, znači pelene, hrana, odjeća, djeca rastu ono praktički na nekoj tjednoj bazi, tako da to je ono lijepa vijest. Povećanje roditeljskih naknada usmjerena je ka jačanju obitelji, njene stabilnosti i poticanju oba roditelja na korištenje roditeljskog dopusta. Knjigom zanimljivog naziva A je li netko pitao učenike, mladi autori nastoje pomoći školarcima koji imaju probleme s učenjem. U knjizi se navode razne metode poput Facebook i WhatsApp metode, a jedna od autorica ističe kako su vrlo bitne koncentracija i razmišljanje o samom gradivu. Moje metode učenja su da treba uzeti udžbenik, pročitati dobro, razmišljati o tome, koncentrirati se na to o čemu je riječ. I tako dalje. Dobro, recimo, misliš da su djeca preopterećena možda s informacijama u današnje vrijeme? Pa mislim da jesu i da treba skratiti neke stvari i ono što je nebitno treba maknuti, ono što je bitno treba dobro obilježiti i slično. Iako su djeca u današnje vrijeme opterećena viškom informacija, ocjene su i dalje od velike važnosti jer ih usmjeravaju, ističe psihologica koja je sudjelovala u nastanku knjige. Lagali bi kad bi rekli da zapravo nisu bitne, jer na neki način određuju smjer kako će se kretati daljnji život tog djeteta, a da bi do tih ocjena i došlo i da bi uopće dijete imalo i samopouzdanja, zapravo je bitno da ima i dobre ocjene. Učenje nije isto za svakoga. Postoje učenici koji su vizualni tipovi, oni koji su auditivni tipovi, te oni koji su kinestetički tipovi. Knjiga nas uči upravo tome i nudi kreativna rješenja i metode. U knjizi se osvještava da taj način nije isti za svakoga i da svatko od nas ima neki svoj način koji mu je možda bolji, draži, prirodniji, ležerniji i kada ga nađemo, onda učimo puno, puno jednostavnije. Naučili smo da su kvaliteta učenja i rezultati od velike važnosti za samopouzdanje djece, ali i da im je pisanje ove knjige podiglo samopouzdanje jer su naučili kako je sve moguće uz malo truda. Sjednica općinskog vijeća u Pušći prošla je vrlo aktivno, pogotovo aktualni sat. Na njemu su sudjelovali gotovo svi vijećnici sa prijedlozima o načinu rješavanja komunalnih problema u općini, nakon čega su izglasani članovi za općinske odbore. Gdje ste vidjeli uključenost svih vijećnika i da imamo oko mnogih stvari na području općine Pušća zajednički stav i svima nam je cilj rješavanje tih komunalnih problema i kroz tu raspravu se iznjedrilo još područja na kojima moramo raditi i mislim da smo na dobrom putu da rješavamo svu problematiku na razini općine Pušća praktički jednoglasno. Najvažnija točka na sjednici bila je priprema izmjene i dopune prostornog plana općine. Prostorni plan, to je jedan natječaj na kojega se mi prijavljujemo. Imamo sve više upita da se poljoprivredna zemljišta u građevinsko, pa imamo novih objekata koje smo napravili kao što je Staza života, trg. Imamo upita od naših poduzetnika za izgradnju ove stanice za pranje vozila. Sve to moramo imati u prostornom planu da se bi moglo graditi, a isto tako za sva ova natječanja koja se prijavljuju prema europskim fondovima. Ovim izmjenama će se omogućiti daljnji rast i razvoj općine.
Na igralištu osnovne škole Antuna Augustinčića Senci su osvojili svoj drugi naslov prvaka Hrvatske u flegu. U samoj završnici sudjelovali su u vjerojatno najboljoj fleg utakmici ikad odigranoj u Hrvatskoj. Senci i Greenhornsi pružili su publici pravu ekstazu osjećaja i vrtuljak emocija. Sam finiš utakmice nas je natjerao na mjerenje krvnog tlaka, jer ono što su domaći uspjeli izvesti rijetko se viđa. Zadnji napad, 10 sekundi prije kraja, za ostatak od jednog touchdowna, riješio je Michael Ackerman i odveo utakmicu u produžetke. Greenhornsi su poentirali, ali ne i konverzirali, dok je na drugoj strani MVP sezone Luka Janton izazvao ekstazu okupljenih. Konačan rezultat 68-67. Ne opisao, jednostavno ne znam kada da vam kažem, nakon 8 godina smo ponovo vratili zlato u Zaprešić i jednostavno fantastično, ne znam, evo još sam pod dojmom, ne znam. Zadnji napad jeste dogovorili ili je bilo spontano? Zadnji napad je bilo snađe se druže. Stvarno super utakmice, bilo je super finale, evo dječkima svaka čast na ovoj pobjedi, zaslužili su, bili su bolji, ima ih više. Nismo uspjeli napraviti ono što smo zacrtali da zaustavimo, jedan put smo samo zaustavili njihov napad, to ide nama na dušu. Ali imali smo fantastičan napad koji nas je izvukao i napad zaslužio ovu medalju. Luka Janton! MVP! Bila je ovo 14. pobjeda u nizu našeg flag tima, a u naredno vrijeme za Zaprešić Sence slijedi priprema za tackle natjecanja. Prvim danom srpnja na snagu stupaju izmjene zakona o fiskalizaciji, koje su vlasnike OPG-ova ostavile s brojnim pitanjima. Tako svega nekoliko dana od datuma kad izmjene stupaju na snagu, ne znaju trebaju li nabaviti fiskalne blagajne. Zadnje informacije koje sam ja uspjela dobiti bile su da svi poljoprivrednici, to jest svi OPG-ovi koji imaju prerađivačku, znači koji prerađuju proizvod, bilo da je to recimo od grožđa radimo vino ili od voćkice radimo kompot, sok, nebitno, znači koji imaju prerađivanje, da bi trebali biti u paušalu. Daniela je informaciju pokušala dobiti na više strana, no bezuspješno. Da, znači problem najveći po meni i po nama općenito je taj što teško je doći do prave informacije. Znači teško je doći do osobe koja vam u pravo vrijeme može pružiti pravu, točnu i provjerenu informaciju. Iz porezne uprave poručuju da se od 1. srpnja ne proširuje broj obveznika fiskalizacije, već se sadašnji mali obveznici fiskalizacije koji su izdavali račune putem knjige uvezanih računa moraju prilagoditi na način da izdaju račune putem elektroničkih naplatnih uređaja. Dakle, ne proširuje se krug obveznika fiskalizacije jer isti to već i jesu, samo se mijenja način izdavanja računa. No postoje i iznimke. Tako se primjerice obveznikom fiskalizacije ne smatra porezni obveznik koji prodaje vlastite poljoprivredne proizvode na tržnicama i otvorenim prostorima. Donosimo dio priopćenja. Sukladno odredbama Općeg poreznog zakona, računi se ne moraju ispostavljati ako se promet ostvaruje od privređivanja lutrijskih igara, igara klađenja, igara u kasinima te na automatima za igre na sreću i zabavu. Ako se pretežni dio vrijednosti prometa odnosi na maloprodaju dnevnog tiska, duhana i duhanskih prerađevina, maraka i drugih poštanskih vrijednosnica, ako se prodaja obavlja putem automata, ako se vlastiti poljoprivredni proizvodi proizvedeni na vlastitom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu izravno prodaju krajnjem potrošaču u proizvodnim objektima seljačkih ili obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, ako se prodaja vlastitih poljoprivrednih proizvoda obavlja na tržnicama i otvorenim prostorima. Dakle, čini se da svi oni koji se ne uklapaju u ove iznimke, žele li izbjeći kazne od inspekcije, moraju što prije nabaviti fiskalne blagajne. Na 60.000 ljudi, koliko broji grad Zaprešić s okolicom, dnevno postoji jedno do dva tima hitne medicinske pomoći koji su građanima na raspolaganju. Iz Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije govore kako su sa HZZO-om pokušali dogovoriti povećanje broja liječničkih timova, no to za sada nije moguće. Samo jedan tim u ispostavi, on je na terenu, tada mi nemamo drugog doktora u ispostavi, vrata se ne zatvaraju, tamo je medicinska sestra, međutim ona ne može pružati
nikakve veće intervencije, jednostavno to je brani zakon o sestrinstvu. Sami građani nedostatak liječničkih timova nisu osjetili. Hitne pomoći su mi jako potrebne bile, imao sam grušanje krvi u venama i hitno su došlo brzo, nema šta reći, ljudi odvezli su me u bolnicu Sveti Duh, to je tako sve bilo na vrijeme i u služnicu, jako ljubazni, nema šta reći. Prije par dana tlak mi je narasao na 245, nisam ga mogao više zmjeriti, zvao sam hitnu pomoć i dečki su došli za par minuta, evo je u Trstenji gore. Usluga je dobra, i napravili su mi EKG odmah na kauču i dobio sam injekciju, tlak je počeo padati. Kako bi se liječnici hitne medicine mogli posvetiti onima kojima je hitna medicinska pomoć uistinu potrebna, ovim putem apeliramo da se za manje zdravstvene tegobe prvo obrate svojim liječnicima opće prakse. Veći dio problema je prvo što ima dosta domova za starije i nemoćne na području ovog terena o kojem pričamo, gdje su naši timovi gotovo svakodnevno na intervenciji. Drugi problem je što već ljudi znaju, ako žele da im hitna dođe, onda šta moraju reći, ja sad ne bi ponavljao koje su te najčešće, da ne bi još educirao dalje građane kako da zovu hitnu, u smislu kad intervencija nije potrebna. Broj sanitetskih vozila koje služe za prijevoz pacijenata na terapije za sada je dostatan za širu zaprešićku okolicu. Problem je starost tih vozila kao i velik broj prijeđenih kilometara. Stoga će grad ove godine dobiti dva nova, koja bi trebala biti isporučena početkom kolovoza. Župa Svetog Petra Apostola proslavila je svoj imendan koji se obilježava od osnutka župe 1945. godine. Misiju je predvodio velečasni Mario Dukić, čija se mlada misa slavila pretprošle nedjelje. Sveti Petar i Sveti Pavo se još od davnina slave zajedno, budući da su oni prvaci naše crkve, svaki na svoj način oni jesu, dakle po svojim životopisima, po svojim načinu navještanja različiti. Sveti Petar je dakle bio onaj koji je bio zadužen za navještanje vjere među jednim judejskim svijetom, dok je Sveti Pavo bio zadužen za širenje evanđelja među poganima. Kao i godinama do sada, slavlje se nastavilo i nakon svete mise, prigodnim druženjem u šatoru pokraj crkve. Svake godine sam tu, zato jer je praznik Svetog Petra i Pavla, pa uvijek se slavi u Zaprešiću taj praznik. Da, i uvijek mi je lijepo i veselo. Mnogobrojni posjetitelji uživali su u dobroj hrani i živoj muzici, u organizaciji grada i Zaprešićke HVIDRA-e. Evo, kao i ove godine, gradska četvrt centar organizira proslavu od Ivanje do Petrova. Na Ivanju smo imali preko 3000 ljudi. Evo, kao vidite i ovdje, tu je isto preko 500 ljudi. Svake godine su manifestacije sve veće. Iako im se mole svi vjernici, Sveti Petar i Pavao zaštitnici su pape i svećeničkih zvanja, a po njihovom zagovoru Zaprešićka župa Svetog Petra Apostola dobila je čak 3 svećenička kandidata.